Prisežem da ću povjerenu dužnost u Vladi Županije Zapadno-Hercegovačke obavljati savjesno, odgovorno i časno, pridržavajući se Ustava, zakona i pravnog poretka. Hvala i čestitam još jednom. Sjednica, dakle, jednako kao što smo protivno zakonu i poslovniku izabrali vladu, sada protivno isto o tom poslovniku biramo i ministricu, evo, financija. Dakle, povjerenstvo za izbor je vama trebalo dostaviti prijedlog kandidata prije 7 dana. Je li vam dostavilo? Je li vam dostavilo? Dakle, predlažem da se odgodi, pa evo, bit ću pitanje prijedlozi onda kasnije. Predlažem da se odgodi današnja sjednica, nije suprotno poslovniku, zahvaljujem. Hvala, ima možda još nekih drugih prijedloga. Ako nema drugih prijedloga, ja prijedlog gospodina Tomislava Banića dajem na glasovanje. Tko je za da se sjednica odgodi? Dobro, ima li neko protiv? Suzdržan, znači dva suzdržana, jedno za veliko većinom smo odbili prijedlog zastupnika Bandića. Zahvaljujem se ponovno. Dakle, imam pitanje za predsjednika Skupštine. Dakle, prijedlog kandidata za izbor imenovanja koja vrši Skupština daje povjerenstvo za izbor imenovanja kao i zastupnicu. Sad mene zanima mogu li dobiti taj prijedlog koji ste vi dobili da osoba sada po materijalima bude imenovana ministricom. Mogu li dobiti taj prijedlog povjerenstva za izbor imenovanja? Znači da ste dobili na vašem stolu. Sve na stolu, jel? Dobro. U pravilu, prijedlozi iz predsjednog stavka dostaje se u pisanom formi i s obrazloženjem predsjednog skupštine najmanje 7 dana prije održavanja sjednice na kojoj će se vršiti izbor, odnosno imenovanje. Predsjednik je dužan dostaviti zastupnicama obrazloženje prijedloga najmanje 3 dana prije održavanja sjednice na kojoj će se vršiti izbor, odnosno imenovanje. E sada, mene zanima kada ste vi, možete prije reći ovo, kada ste vi dostavili ove prijedloge? Kada? Ne, pitam kada smo dobili. Dobili ste kad treba, ovo radi. Kad treba? Radi se o hitnoj sjednici. Možete li mi odgovoriti, pročitao sam poslovnik, pročitao sam članak 184, možete li mi odgovoriti kada smo dobili materijale? Radi se o hitnoj sjednici, dobili ste materijale na vrijeme. Je li nešto nije ured materijala? Ne, nije ured što nisu dostavljeni sukladno članku 174 poslovnika o radu koji kaže da se prijedlozi zastupnika moraju molim vas. Redovna sjednica, danas ćemo utvrditi red sjednice. Ovako, znači, prva stvar, ovo ne treba biti hitna sjednica jer se ne radi o elementarnoj nepogodi. To je broj 1. Hitna, nije na moje mišljenje, to je mišljenje poslovnika, dakle pročitajte. A broj 2, jasno vam članak 174 kaže na koji način se dostavljaju prijedlozi za imenovanje ministara. Molim vas, zašto ne radite sukladno poslovniku? To je moje pitanje. Jeste završili? A možete mi odgovoriti? Vi završite pa ću odgovoriti. Dobro, vi gledate pitanje. Dobro, hvala vam, pitanje. Znači, radi se o hitnoj sjednici. Da. Znači, naša županija je trenutačno, kako bih rekao, ima problema u radu jer da bi se vršila plaćanja treba biti potpis i predsjednika vlade i ministra financija. Pošto je naš ministar financija otišao na novu funkciju, dao ostavku, naša županija je trenutačno ne može vršiti plaćanje, ima problema u rad. I ako to nije razlog za hitnu sjednicu, ja ne znam šta je. I na današnjoj samoj hitnoj sjednici nalaze pitanja i izbor imenovanja. Znači, ne nikakvi dodatni materijala, nikakvi drugi problema. Koji nesta izbor imenovanja, odradio je svoj posao. Znači, nema ništa. Predsjednik vlade dostavlja sve. Sve u redu. Evo. Možete još jednom utvrditi.
zahvaljujem. Sada ću se obratiti predsjednik Vlade, budući da očito ja i vi ne čitam iste dokumente, ali ne razumijemo isto. Vaš potpis je predsjedniče Vlade na ovom. Ja vas molim da upozorite na ovakve stvari. Ja shvaćam tek ste krenuli u ove procese. Međutim, oni su prva stvar nekorektni. Jer nije korektno da kao zastupnik dobijem ime i prezime minutu prije sjednice i da o njemu odlučivam. Možda se trebam konzultirati s nekim od svojim odborom, možda s ljudima u Ljubuškom ili zanijakim. Dakle, to nije korektno, to je broj jedan. Broj dva, hitna je sjednica nakon što smo čekali ministra financija da postane ministar financija u vladi federacije. Dakle, nije moglo je se čekati sve dok se nekom čekalo. E, kad se više nekom ne čeka, e onda je hitna sjednica. Jel, svačate na koji način se radi. Dakle, ministra financija kad je potpisao da je ministar financija, odjednom je hitna sjednica, kolegica saziva povjerenstva za izbor, nije dostavilo uopće prijedlog sukladno. Poslovnika nije moglo. Ako je kolegica sjedao u petak, nije jednostavno moglo dostaviti. Dakle, vas sada upozoravam kao zastupnik i molim vas da u buduće ovakve stvari radimo sukladno poslovniku. Budući da vaš potpis stoji na ovom prijedlogu. Zahvaljujem. I radimo sukladno poslovniku. Ne. Tako da, može se predsjednik Vlade očitio. Poštovani predsjedniče, poštovani zastupnice i zastupnici, pa evo, mislim da je ovdje sve rečeno. Kolega Toni, ministar financija, je imenovan u vladu federacije, u slijedu je dao prisegu, ako ja dobro razumijem, znači odnosno prisegu je dao u ponedjeljak, a u slijedu je izvršeno imenovanje i od slijede mi u principu nemamo ministra financija. Mi nismo mogli prije toga nikako, jednostavno znalo je sve, znači otprilike se pretpostavlja, međutim nismo imali argumente da imenujemo zamjenika, odnosno novog ministra financija Rivanskog, tada u tom trenutku ministra financija koji je funkcionirao. U ovom trenutku od srijede svi potpisi, odnosno plaćanja u vladi su obustavljeni. Mi imamo trenutno sada recimo ekstrakcionalna nagrada za branitelje koje čekaju i dok je gotovo ne prođe procedura registracija u banci, nema plaćanja. Svaki sat ili dan je vrlo bitan da ovo ispunimo svoje obaveze. Ja mislim da je to razlog da se sazove hitna sjednica i da pitanje procedura u ovom slučaju mislim nisu prekršene. Jer je ovo po meni osobno, a tu je kolega predsjednik skupštine i tajništvo da kažu je li to u skladu sa poslovnikom ili nije, ja ne ulazim u taj dio, ali ja mislim da je ovo razlog, bitan razlog zašto je ova sjednica trebala biti danas. Ja čak kažem, ja sam nas planirao da možda bude u petak. Ali evo, zbog nekih baš ovih razloga da ne bi bilo za dan, ostavili smo da to bude u ponedjeljak. Hvala. Hvala, predsjedniče Vlade. O čemu će sad pričati? Može replika. Zahvaljujem. Poštovani predsjedniče Vlade, upravo ste priznali da ste pogrešili poslovnik. Nije. Molim vas. Ja vas ne prekidam kada govorim. Dakle, upravo ste priznali da ste prekršili članak 174 poslovnika o radu skupštine, budući da povjerenstvo za izbor i imenovanje nije dostavilo predsjedniku skupštine 7 dana prije imenovanja i predsjednik skupštine nije dostavio 3 dana prije imenovanja zastupnicima navedeni prijedlog. Zašto se to radi, evo vi ste dobro naveli. Međutim, ja ću vas upozoriti na nešto drugo. Kada god se bitne stvari u Skupštini županije ili nebitno, gdje god ova vladajuća garnitura na vlasti donosi, e onda je nešto hitno, strašno. Nije istina da gospodin Kraljević, znači ministar financija, nije mogao stupiti prije. Mogao je. Zašto nije mogao stupiti prije? Zašto? Pa zašto ne? Znači da nas ne dovede u situaciju da je nešto hitno, da se ne... Gospodine Leko, budite korektni, molim vas. Pa budite korektni. Dakle, ne, jednostavno, sad nas je, sad ste vi rekli da nas je gospodin Kraljević doveo u situaciju da, što, kasnije isplata mirovine, ali tako? Ne. Zašto je to, pa evo, kasnije isplata za braniteljsku populaciju. Zašto je to napravio? Zašto nije mogao dati ostavku prije? Zato što
bih dao ostavku, zašto ne? Da ne znam da će biti izabran, evo. Ko zna danas da će proći odluka, mi vidimo prijedlog čovječa. Znači, važnije je da bude, važnije je status gospodina Kraljevića nego isplate braniteljima, evo. Pa vidim da je, očito je. Znači, da bi dao ostavku na neku funkciju prije što ste izabrani na to. Da zbog mene kasne isplate braniteljima, da, ja bi ujutro dao ostavku. I ne bi se mislio ni minute. Ali nema se ti, gospodine. Očito je kasne, pa onda ste kontraditor. Molim vas, ne pravite pauzu pa se dogovorite s predsjednikom vlade. Ove teme, da li se neko gleda za neku drugu priču, jer ovdje sve ima li možda neko drugi pitanja, prijedloga? Znate šta, ja imam zamjerku predsjednik skupštine što niste sazvali u sjednicu u petak. Vidite kako predsjednik vlade koji je praktičan čovjek iz privatnog sektora koji dolazi, znači mi ovdje smo oštećeni korisnici proračuna, oni kojima se isplaćuje, a pogotovo korisnici egzistencijalne naknade, koji, znači, su trebali već dobiti novce i zovu svaki dan tamo, vašu tajnicu, kaće, tako da. Znači, ovo je trebalo u petak. Ovo nema ništa hitnije, osim ove sjednice, znači, danas, ne znam, bila u koroni, sjećam se, jedna sjednica je krajem trećeg mjeseca kad smo donijeli na zakon, jer to je bilo hitno, ili nekih teških zemljotresa. Znači, ova sjednica po meni kasno, najmanje tri dana. Bolim. I po poslovniku. Ovo je hitna sjednica skupštine i tako dalje. Znači, mi možemo ovdje pričati jel ili nešto, ali ljudi, gledajte, egzistencijalna naknada. I oni to čekaju, prema tome, to treba čim prije provesti proceduru, upisati novog ministra, tamo je Narodne novine, i registrirati da se može raditi isplata i da županija može normalno funkcionirati. Eto, to je toliko, ja sam mislim da to misli nas ovdje, najmanje grupu 95%. Možemo mi sad ovdje pričati, je li prekršeno ili nije, poslovnik možda i jeste, ali ovo je stvarno hitna situacija. Evo toliko moja opaska na sve ovo. Znači nije se ovo nikakve ne replike, ništa, to je čisto moja opaska. Zato kažem, vidim kako je predsjednik vlade reagirao. Evo, to je hitno, mi treba imamo praktična stvar. Ne može se isplatiti nešto, a za kolege koje ne znaju, znači bez ministra financija se ne može ništa isplatiti. Bez ministra financije. Kako u federaciji, tako u županiji, bez predsjednika vlade može. Bez svih drugih može, ali bez ministra financija ne može. Znači, mi smo totalno gledali do kada, ima 4-5 dana, a još neko što kaže što vi, predsjedniče, ne može da to ostava, koji se ne može izabrati u ovoj funkciji. Jer ono je upitno bilo će vlada federacije, ovo će biti imenovano. Radilo se o jednoj ruci, ne znam, sa 50 ili za ruka osvojila i tako da. Evo, da to ne više da spominjem, ja ću, vidim danas ovdje u ovim materijalima, ali ću postati to pismeno jedno pitanje, predsjedniče, samo evo ću obrazložiti usmeno što. Vidim u materijalima, danas ovdje imamo jedan kratki CV o, nadam se, novo imenovanoj ministrici, odnosno kandidatu za ministra financija, što do sada nismo imali za prethodne ministre, za predsjednika vlade, pa bi molio. A to ću pismeno postaviti pitanje, znači nije to pitanje, nego to je moja inicijativa da ili na stranice, i ova predsjednica skupštine, znači ili na stranice službene, stavimo za svakoga ministra, znači šta je završio, kad je rođen tipa ovdje zabija, gdje je do sad radio, koje funkcije obavlja, tako. Znači, na vašu stranicu predsjednice skupštine, ne morate i to dostaviti mene, ali stavite svoju službenu stranicu, ministarstva, vlade i tako da možemo to pročitati. Ne samo ministra, nego i savjetnika ministra. Nego i savjetnika ministra. Da jednostavno znamo, jer se često puta, jer u narodu sjedite ovaj, ovako, onako, da čisto znamo da li možete pogledati to, da je neko društvo ekonomski, pravni, ovaj, onaj fakultet, ili nije nikako, sve to nebitno, šta je ko, ali da imamo to službeno ili na strancama, ili da nam dostavite zastupnicima da se mi znamo kod vas prošli. To ću ja u pismenoj formi.